Sveta Eulalija iz Barcelone. Sveta Eulalija rođena je oko 290. godine u katalonskom naselju Sarija, današnjem dijelu Barcelone. Bila je pobožna i veoma lijepa djevojka. Kako se nije željela odreći svoje vjere, za vrijeme vladavine cara Dioklecijana uhićena je i podvrgnuta teškim mukama. Pogubljena je na današnji dan u Barceloni 304. godine. Prema nekim izvorima razapeta je na križ, a po nekima joj je odrubljena glava. Legenda govori da je nakon njezinog smaknuća s njezinog vrata poletjela bijela golubica, kao simbol njene čiste duše. Prema predaji imala je tada samo 13 godina. Sveta Eulalija pokopana je najprije u crkvi Santa Maria del Mar u Barceloni, a 1339. godine njezine su relikvije prenesene u novu barcelonsku katedralu. Biskup Kirse je Eulaliji sredinom 7. stoljeća ispjevao himnu na latinskom jeziku. Eulalija je proglašena svetom 633. godine. Zaštitnica je lađara, pomoraca, putnika i grada Barcelone –